priča koja je započela još 2021. dočekala je svoj sretan ishod. Poznata je sudbina dva broda za čiji su gradnju još tada potpisani ugovori. Dok je jedan iz kineskog brodogradilišta otplovio daleko od doma, drugi pak ostaje ploviti pod dubrovačkim imenom. Detalje o kupoprodaji doznajemo u upravi Atlantske plovidbe. Mi smo znači tada potpisali ugovore za dvije novogradnje plus opcijske ugovore za još dodatne dvije. U fazi smo da je Atlantska plovidba jučer u Kini preuzela svoju novogradnju AP Dubrovnik. Ponosni smo zapravo i sretni da je ta priča završila, da naš brod i posada počinje s plovidbom. Drugu novogradnju koju smo imali zbog novonastalih poslovnih okolnosti koje su u tom trenutku bile povoljne za Atlantsku plovidbu, odlučili smo je prodati. No, to nikako ne znači da ćemo mi stati sa obnovom svoje flote. Iako to ime službeno nikada nije preuzeo, AP Lovrijenac novim će vlasnicima za sada još uvijek tajnim biti predan po preuzimanju broda u Kini. Ipak, u trenutku potpisivanja ugovora o gradnji nije se išlo za eventualnom prodajom. Naravno da ne, mi smo znači planirali brod u svojoj floti, međutim zbog novonastalih poslovnih okolnosti i stanja tržišta, naravno da svaka kompanija gleda svoju dobrobit, tako i Atlantska plovidba, i u tom trenutku je to bila pozitivna poslovna odluka. Kažem, ona neće dalje utjecati na obnovu naše flote i naravno ulaganja zbog kojih smo uostalom išli u proces dokapitalizacije. Upravo kada je riječ o ulaganjima, Atlantska plovidba jedna je od kompanija koja se može pohvaliti vrlo visokim mjestom na ljestvici. Pa bez nekog pretjeranog naglašavanja, ulaganja Atlantske plovidbe su dosta velika u zadnje vrijeme, od ulaganja u Atlant Vatala centar do otvaranja medicinske ustanove Atlant Poliklinike i naravno ulaganja u novogradnje. To sve prate i naravno unapređenje naših poslovnih procesa unutar kompanije, tako da evo vjerujem da svakim danom zapravo svoje poslovanje dodatno unapređujemo. Još je početkom listopada u javnost izašla informacija kako je Atlantska plovidba započela proces okrupnjavanja određenih vlasničkih pozicija, posebice dok u pozadini visi činjenica da je rascjepkana među nekoliko tisuća dioničara. Pa Atlantska plovidba je prije ovog procesa objave javnog poziva i dokapitalizacije imala oko 8000 dioničara. U tim okolnostima mi smo dosta dobro, da tako kažem, plovili i funkcionirali. Međutim, u ovom trenutku je tankerska plovidba prešla prag od 30% vlasništva u Atlantskoj plovidbi i obzirom da smo mi i do sada bili dioničko društvo, naravno i društvo koje je poslovalo na Zagrebu, burzi, vjerujem da će nam to donijeti dodatnu stabilnost. Poznato je i kako je rusko-ukrajinski rat još u začetku dijelom otežao poslovanje dubrovačke kompanije, a svemu ne pridonosi ni novo otvoreno bojište. Ipak, Putica ističe kako se jako dobro nose s takvim izazovima. Bilo je određenih oscilacija u poslovanju i na tržištu Dry Bulk, ali one nisu bile toliko izražene koliko su bile na početku rusko-ukrajinske krize ili recimo u COVID-u. Zadnjih nekoliko dana vidi se određeni porast toga tržišta i vjerujemo da će se taj trend nastaviti. A nije bilo problema ni sa radnom snagom. Tako će i novim brodom zapovijedati domaći kapetan kako bi se zadržala jezgra hrvatske dubrovačke posade, dok se ostalo i dalje nadoknađuje Filipincima i Ukrajincima.